Kad osuđuješ ljude, nemaš vremena voljeti ih. Glad za ljubavlju puno je teže zadovoljiti nego glad za hljebom. Kad nemaš ništa, imaš sve. Siromaštvo nije stvorio Bog, mi smo ti koji smo ga uzrokovali, ti i ja svojom sebičnošću. Ne postoji ključ za sreću, vrata su uvijek otvorena. Usamljenost i osjećaj neželjenosti najgora je vrsta siromaštva. Ne možemo svi činiti velike stvari, ali možemo činiti male stvari s velikom ljubavlju. Neki ljudi dolaze u naše živote kao blagoslovi. Neki dolaze u naše živote kao lekcije. Prije sam vjerovala da molitva mijenja stvari, ali sada znam da molitva mijenja nas, a mi mijenjamo stvari. Ako si ponizan, ništa te neće dirnuti, ni pohvala ni sramota, jer znaš ko si. Nikada ne znamo koliko dobri možemo biti, dok ne počnemo pokušavati. Jučer je nestalo, sutra još nije došlo. Imamo samo danas. Počnimo. Ako nismo u miru, to je zato što smo zaboravili da pripadamo jedni drugima. Nije važno koliko dajemo, već koliko ljubavi ulažemo u davanje. Drveće, cvijeće, biljke rastu u tišini. Zvijezde, sunce, mjesec kreću se u tišini. Tišina nam daje novu perspektivu. Bog ne traži da uspijemo, On samo traži da pokušamo. Jednostavan način. Šutnja je molitva, molitva je vjera, vjera je ljubav, ljubav je služenje, plod služenja je mir. Život koji se ne živi za druge nije život. Ono što ste godinama gradili može se uništiti preko noći, svejedno izgradite. Radije bih da ljudi pogriješe u ljubavi nego u ravnodušnosti. Rad bez ljubavi je ropstvo. Budite vjerni u malim stvarima, jer tu leži vaša snaga. Mir započinje osmijehom. Ljubav je prava samo kada košta, kada boli, kada nas rasterećuje samih sebe. Ljudi su nerealni, nelogični i sebični. Svejedno, voli ih. Nikada nemoj biti toliko zaposlen da ne misliš na drugi. Ljubav je voće koje je uvijek u sezoni i u svakoj ruci. Duboka radost srca je poput magneta koji pokazuje stazu života. Ima mnogo ljudi koji mogu učiniti velike stvari za vas, ali je vrlo malo onih koji mogu učiniti male stvari. Svako od nas je samo mali instrument, svi ćemo nestati nakon što obavimo svoj zadatak.
Širite ljubav svuda kuda idete. Neka niko nikada ne dođe k vama, a da ne ode sretniji. Život je prilika, iskoristi je. Život je ljepota, divi joj se. Život je san, ostvari ga. Ne trebamo oružje i bombe za stvaranje mira, trebamo ljubav i suosjećanje. Dobar oslonac je šutnja, ona je izvor velike snage. Nikada ne brinite o brojevima. Pomažite jednoj po jednoj osobi, uvijek počevši od osobe koja vam je najbliža. Nikad se nemoj udati za osobu koja te ne poštuje, lijenčinu koja više voli novac i slavu, nego pravu vezu. Ne dopustite da vas neuspjeh obeshrabri sve dok ste dali sve od sebe. Ja sam mala olovka u ruci Boga koji piše i šalje ljubavno pismo svijetu. Budite sretni u ovom trenutku, to je dovoljno.